Pozdrav ekipa. Evo da snimimo malo, znači, falcanu tu strehu. Što smo započeli. Evo vidite. Znači, do kako zaključimo. Žleba. Ovdje tako. Dvojno zafalcano. Evo. Evo vidite. Korito unutra. Evo, zračni most. Ko što smo rekli. Evo vidite kako je to ekipa, gore ekipa napravila lojt za drugu stranu. Tamo daju snjegobrane. Evo dimnik, kako smo napravili. Znači, stranka je htjela ovaj na sred da mu dođe falc. Evo vidite kako to izgleda. Znači, to je kotlić. Smo pošvasili. I, evo, ovo je znači kotlić iz parne. Dok smo varali izolaciju. Ono. A ovo je taj. Evo vidite da ima znači lufta, ako bi slučajno preteklo da ide dole. Evo vidite. Kako to izgleda. Znači tako je to. Fino se tako zaključi. Evo. Dimnika nije bilo, pa smo ga dali. Evo. Jako lijepo. Možete vidjeti kako izgleda. Još snjegobrane i sleme. Da se to zaključi do nove godine. Onda će kasnije ići obrobe i cijevi. Dok oni srede fasadu od drveta. Pozdrav od ekipe.